dobar dan prvo svima i ako se svi slažete, evo, znači mi bi ovo i snimili radionicu da možemo staviti na internet, tako da mogu, evo, ko je još zainteresiran pogledat. Prvo hvala svima vama, evo, koji ste se odazvali, onda hvala kolegi Željku koji je pristao održati radionicu, evo, i koji se tu ispred naše Ikaru zajednice, evo, prvi upustio u tu priču s mobilnim aplikacijama, s obzirom da mi smo više svi ovako AKM orijentirani i nemamo ovih tehničkim vještinama, uvijek se traži oni koji znaju malo više, tako da evo Željko i tvoja kolegica Ivana koja je isto sudjeluje u ovom projektu Kreće i priče iz arhiva, evo, koja je sve to stavila u virtualni oblik i sad radi, evo, i na novoj platformi kako će to izgledat. Znači cijela ideja ovog našeg, cijela ideja ove naše priče, evo, nadam se da sada malo vidite, je krenula iz jednog projekta Kreativne Europe u kojem Ikarus Hrvatska sudjeluje, dvogodišnjeg, koji se zove Kreć, Creative European Archives as Innovative Cultural Hubs, i tu je ideja bila, evo, pridonijeti razvoju publike i kreativnoj interpretaciji arhivskih izvora, ali ujedno i nekakvim, evo, multimedijalnim i umjetničkim događanjima. Sad ne treba vam ni reći da, s obzirom da je projekt potpuno zapao u doba korone, da gdje smo se sve vrtili šta je od planiranog ostvareno, ali evo, mi smo uspjeli održati te tečajeve i tu edukaciju razvoja publike. Evo sad priprema se i priručnik od 100-tinjak stranica koji će biti svima dostupan zainteresiranima, a posebno smo, evo, ponosni na ove priče iz arhiva, tu platformu koju smo pokrenuli. Znači, krenuli smo prikupljati iz različitih ustanova, evo, ujedno i hvala svima koji su se odazvali, i to nisu bili samo arhivi, evo, imamo i muzeje, fakultete, sveučilišta, crkvene arhive, privatne zbirke, različite ustanove, znači svako ko je kod sebe imao neke zanimljive dokumente i koji imaju nekakvu priču, krenuli smo ih prikupljati u tom virtualnom obliku, stavljati ih onda na platformu. Evo, uključili su se i umjetnici, tako da smo, evo, tih umjetničkih interpretacija, evo, dobili logo i ilustracije za to ilustrirati. I te priče sada trenutno putuju putem plakata, evo, koje vam ja sada ovdje malo prikazujem, da vidite kako izgledaju. Znači, putuju u ovom klasičnom obliku po Hrvatskoj, bile su predstavljene prvo na Kreativnoj riznici u Osijeku, onda su sada, evo, na Akademiji likovnih umjetnosti u Zagrebu, onda idu u knjižnicu Podsused, pa idu, nadam se, dalje. I usput ćemo stavljati nove priče. Ovo je samo, evo, da vidite kako te priče izgledaju. U virtualnom obliku ima ih još i više, dostupne su na našoj web stranici. Evo, sad se nadam da ćete uspjeti vidjeti kako to izgleda. Evo, ovdje možete na Ikaru stranici naći, evo, sve i o tim pričama iz arhiva i vidjeti kako to izgleda. One su sada tu ovako složene u virtualnom obliku, evo, što god, koju god, evo, da otvorim, dokumenti i nekakvi kratki tekstovi. Evo, kažem, ovdje smo ih prvo skupljali, sad se radi nova platforma, a iduće je bilo krenuti u mobilne aplikacije, znači u mobilni svijet. I tu smo se povezali, evo, tako smo započeli suradnju sa tom Space Layers platformom koja je upravo i došla iz školskih klupa, koju je razvio kolega Patrik kao učitelj u jednoj školi u Nizozemskoj i koja je proglašena najboljom obrazovnom platformom. Evo, UNESCO je kupio i krenuli u primjenu toga u obrazovanju i mi smo onda neke od ovih priča, evo, ta priča koju je Željko prvo pretvorio od ovih naših priča i stavio na mobilnu platformu, je priča o trgu Bana Jelačića, a onda smo, evo, i od ovih drugih dokumenata, isto tako iz materijala iz Topotepke, krenuli skupljati ono što se može naći, ono što je primjereno staviti, što je najzgodnije staviti
u tu mobilnu aplikaciju gdje se može, znači, to nekakav vremensko prostorni oblik istraživati i tako doći do tih priča. Evo, ja sam samo toliko htjela s vama podijeliti za početak. Mislim da je bolje da sada prepustimo riječ Željku i da on vama pokaže kako to izgleda, jer to je bio i cilj. Uz ovu priču koja već postoji, od koje smo krenuli, od Trga Bana Jelačića, evo i zadarski studenti su već počeli stavljati jednu priču, nije Glagoljska baština, nego su Glagoljski put na, jel tako sada da ne lupim kako se zove, oni će bolje od mene znati. A krenuli smo još u nekoliko topoteka, smo prikupili materijale na temelju kojih se ova priča može ispričati. Evo, u svim ovim oblicima, na bilo koje načine, svi ste dobrodošli i pozvani ste uključiti se. Da nema korone, mi bi malo i više to okolo promovirali. Bilo je predviđeno imati također i radionice za digitalno pripovijedanje, za storytelling, koje bi onda predstavljali uz te različite oblike i tih priča. Ali evo, za sada smo više u virtualnim oblicima, tako da evo toliko o nama. Ja vas pozivam da pročitate, ja vas sve pozivam koji još i niste sudjelovali sa nekom pričom, ili može biti više priča iz iste ustanove ili iz istog mjesta, dapače. Evo, da se uključite, a sada prepuštam riječ Željku. Evo. Ok, može, super. Volite, i vi ćete šta trebamo raditi. Može, evo za početak ću otvoriti prezentaciju. Ja mislim da možete šera da sam stavila. Mogu, evo mislim da se vidi, ako se ne varam. Dakle, dobar dan svima još jednom. Prvo bih se zahvalio Vlatki i Ikarusu na pozivu da držimo ovu radionicu i zapravo odmah bi trebao naglasiti da ovo što je Vlatka rekla, da su potrebna neka napredna tehnička znanja za upravljanje sadržajem unutar ove aplikacije. To nije istina, dapače dosta je jednostavno i intuitivno za korisnika. Ono što je bitno je shvatiti koncept ove cijele platforme i cijelog ovog načina razmišljanja kroz slojeve i lokacije i na taj način zapravo konfigurirati svoje sadržaje da bi oni bili što bolje predstavljeni unutar ove aplikacije. Ova radionica će biti koncipirana na način da zapravo konkretno vi nećete ništa ovaj čas raditi, osim što naravno možete istovremeno dok i slušate radionicu ili dok ja prikazujem neke stvari već otvoriti i na svom mobilnom telefonu aplikaciju i na web stranicu na kojoj se izrađuje sam sadržaj. Ono što je važno da kasnije nakon, ako budete imali bilo kakvih problema kroz sljedećih tjedne ili mjeseci sa izradom vlastitih slojeva, možete me naravno u svakom trenutku kontaktirati. Ja sam u kontaktu preko Vlatke sa Patrikom koji je ovu cijelu aplikaciju osmislio i naravno ako bude nekih tehničkih problema uvijek možemo na taj način i reagirati. Evo, ovaj čas upravo, zapravo je zadnjih 2 dana, iz nekog razloga mi se slojevi koje stvorim ne prikazuju na mobilnoj aplikaciji, tako da to ću odmah upozoriti, tako da ne bi mislili da je nešto do vas, nije. Isprobao sam čak na 2-3 mobilna uređaja, pojavlja se ista greška, tako da je to nešto što će, i oni su obaviješteni o tome i to će svakako biti riješeno vjerojatno već ovaj tjedan ili sljedeći. Ali je bitno da to na neki način utječe na to da sloj i priču koju danas stvorimo nećemo moći pogledati preko mobilne aplikacije, ali evo, nadam se da će biti uskoro to riješeno. Za početak naravno treba reći nekoliko riječi o samoj platformi Spacetime Layers. Ona je stvorena 2017. godine u Nizozemskoj. Začetnik projekta je već spomenuti Patrick Trentelman. On je učitelj u osnovnoj školi u Groningenu i on je zapravo sa svojim učenicima osmislio koncept jedne suradničke platforme
na koji će se sadržajem iz raznih kulturnih, obrazovnih ustanova i ustanova za upravljanje prirodnom baštinom moći povezati i napraviti jedna platforma koja će služiti i u turističke svrhe, ali i u svrhe na neki način promocije samih institucija i način da zapravo svako koji koristi može na jednostavan način i kroz nekakvu zapravo možda pomalo i igru naučiti nešto više o određenoj temi ili određenoj priči koju odabere unutar same aplikacije. Ono što su neki ciljevi koji su postavljeni kao za izradu ove aplikacije je ono što je bitno je da se informacije implementiraju u interaktivnu kartu. Sigurno ste više puta i koristili primjerice nešto slično kao što je Google Maps ili za navigaciju ili za pretragu nekih sadržaja gdje želite nešto kupiti ili gdje želite otići kod liječnika ili slično. Ovo funkcionira na sličan način, samo što su unaprijed dani sadržaj, točnije naše te priče, ti slojevi, i vi pomoću njih već dobivate stvorenu kulturnu rutu koja već ima zadane lokacije unutar vaše teme koju ste odabrali na aplikaciji kao korisnik. Zapravo ono što se time ostvaruje je povezivanje medijske i digitalne pismenosti sa edukacijom u području kulture. Što bi značilo da zapravo na neki način se osobe koje koriste tu aplikaciju moraju i obrazovati na način da usvajaju nove medije i novi oblik naravno digitalne pismenosti i sa time da će naučiti nešto novo i saznati neke nove informacije uvezane uz kulturnu baštinu. Naravno, tu je komunikacija sa ciljanim korisničkim skupinama. Slojevi koje vi stvorite mogu biti prilagođeni primjerice isključivo stranim turistima ili isključivo primjerice učenicima koji dolaze u vaš grad ili u vaš nekakav kulturni centar ili u bilo koji vaše okruženje koje vi želite predstaviti i na taj način vi možete već stvaranjem samih slojeva prilagoditi taj sadržaj. I naravno tu je povezivanje svih ovih suvremenih tehnologija o kojima se danas puno priča, kao što su Smart City i naravno 5G tehnologije i slično, koje omogućavaju ne samo implementaciju ovih informacija unutar aplikacije, nego i cjelokupno funkcioniranje svega toga na puno brži način. Mislim da je važno istaknuti još samo nekoliko riječi u ovom drugom dijelu, općenito o upotrebi digitalnih tehnologija u području upravljanja kulturnom baštinom. Zapravo ovo što ova aplikacija omogućuje jest jedan novi način upravljanja baštinskim fenomenima koji se nalaze svuda oko nas. Digitalne tehnologije poput ove aplikacije omogućuju naravno upotrebu suvremenih rješenja za upravljanje sadržajem. Pod ovim se misli sadržajem informacijama vezanima uz bilo što mi želimo predstaviti, a vezano je uz nekakvu kulturnu baštinu. I naravno brže i jednostavnije povezivanje, dijeljenje i komunikaciju te baštine. Osim toga, aplikacija i općenito digitalne tehnologije bi trebale omogućiti, i to je, ja smatram, jedan od glavnih načina na koji bi se one trebale i koristiti, stvaranje novih ideja i koncepata vezano uz kulturnu baštinu. Znači nekog novog znanja, nekih novih rješenja koje ne bi imali da nema te tehnologije. Naravno, tu su izazovi kao što je izbor sadržaja, nije lako prebaciti u digitalni oblik kulturnu baštinu. Naravno, autentičnost tog digitalnog, nazovimo ga, preslika, određene informacije vezane uz kulturnu baštinu ili samo kulturnog objekta, to jest objekta kulturne baštine, i naravno dugoročno očuvanje toga i na način da je održivo i na način da će se moći koristiti dugi niz godina bez nekakvih prepreka ili zastarijevanja same tehnologije.
Ti izazovi nisu naravno samo vezani uz digitalne tehnologije u području kulturne baštine, vezane su uz bilo koji digitalizacijski projekt ili bilo koji zapravo upravljanje informacijama u digitalnom obliku. Naravno da bi kulturnu baštinu mogli u ovu aplikaciju, ali bilo koji drugi način predstaviti u digitalnom obliku, potrebno je ili digitalizirati ili imati izvorno u digitalnom obliku. Najčešće kada pričamo o kulturnoj baštini jest da je ona zapravo u analognom obliku i da je treba na neki način transferirati u digitalni oblik. Taj proces mora biti naravno planiran i mora imati dobro određen smjer kretanja kako bi se moglo ostvariti svi oni, to jest kako bi se mogli pobijediti svi oni izazovi o kojima sam pričao na prošlom slajdu. I naravno sama digitalizacija kulturne baštine nije samo u dvodimenzionalnom obliku u smislu digitalizacije nekakvih rukopisa, papira ili slično, ili upisivanja informacija, već ili 3D digitalizacija koja mislim da je također jedna vrlo zanimljiv koncept i služi u više svrha, a ne samo u popularizaciju. Naravno, ono što je najbolje je kombinirati te metode, to je kombinirati i gradivo ili objekte koji su digitalizirani i one koji su nastali, to jest informacije koje su nastale izvorno u digitalnom obliku, kroz nekakve metode izrade virtualne stvarnosti ili primjerice aplikacije portala za komunikaciju sa korisnicima kao što su Spacetime Layers, i sve u cilju stvaranja kulture kao digitalnog proizvoda, ali naravno uz poštivanje izvornika i izvornog gradiva. Ono što to omogućuje je naravno popularizaciju, povećavanje broja korisnika, pogotovo mlađe generacije, kojima je zapravo već prirodno prvo pogledati da li nešto postoji na mobilnom telefonu ili na internetu, a tek onda otići primjerice u knjižnicu ili arhiv, što omogućuje naravno i bolje financiranje, s obzirom da se mnogi danas projekti bez nekakve digitalne sfere niti ne možda ili teže primaju kao za neki model financiranja u budućnosti, s obzirom da se pretpostavlja da će ove tehnologije i dalje se razvijati, da će njihov utjecaj biti sve veći, pa time treba i u budućim projektima ih uključiti u nekakve stratešku dokumentaciju. I naravno tu je cilj očuvanje kulturne baštine koja kao takva naravno ima svoj vremenski rok od naravno ovih pokretnih kulturnih dobara kao što je arhivsko gradivo do nekih koje nisu pokretna. Digitalne tehnologije omogućuju istovremeno da se i takvi fenomeni očuvaju na praktički neograničen rok ako je sam proces dobro odrađen, ali istovremeno i da je i velika opasnost i bržeg gubitka ako se digitalno gradivo ne upravlja na adekvatan način. Ono što je potrebno je naravno kritičko promišljanje o utjecaju i posljedicama upotrebe upravo ovakvih digitalnih tehnologija u području upravljanja baštinom, te uspostava nekih novih procesa i metoda kojima će se baštinskim objektima upravljati uz očuvanje identiteta i uz ostvarivanje nekih novih potencijala. Na desnoj strani vidimo primjerice jedan projekt u kojima su restaurirale glave anđelaka u jednoj crkvi u Italiji, metodama 3D skeniranja i 3D printanja same glave koja je nedostajala. Naravno, završni rezultat je, što se boje tiče, po mojem mišljenju, nije baš dobar, ali oni su samo htjeli pokazati boja je ovdje manji problem, lako se to prilagodi i sada bi tu došao naravno neki restaurator koji bi to prilagodio i uklopio u neku smislenu i koherentnu cjelinu, no oni su htjeli pokazati kako mogu na vrlo zapravo lak i jednostavan način, bez nekakve invazije u sam kulturni objekt, napraviti rekonstrukciju i na taj način prikazati kako je to nekada izgledalo.
Bez digitalne tehnologije naravno i moguće je i to restaurirati, ali je na ovaj način bilo puno jednostavnije i brže, a istovremeno i omogućava repliciranje toga na praktički na bezbroj mjesta uz male prilagodbe. Naravno, osim tih potencijala nekakve digitalne restauracije ili digitalnog povezivanja, tu je i naravno i prikupljanje samih objekata ili samih nekih ostvarivanja nekakvih povezivanja institucija ili zbirki u zajedničke cjeline, primjerice kao što je projekt Znameniti HR, na kojem su iz arhivskog gradiva više institucija povezano u zajedničku priču, zajedničku zbirku, bez da se promijenilo ili vlasništvo ili lokacija samog gradiva, već je sve digitalizirano i ostalo je naravno sačuvano u arhivu matične institucije, dok na samom portalu je povezano u zajedničku priču u kojoj zapravo ni korisnik točno ni ne vidi ili ne zna da je to zapravo raspršeno, to gradivo raspršeno po cijelom Zagrebu i po cijeloj Hrvatskoj. Evo, nakon što je ovaj dio zapravo samo uvodni, mislim da je važno ga bilo spomenuti kako bi možda dobili neke nove ideje o tome što znači upravljati kulturom na digitalan način, ali i koje su implikacije tog upravljanja. Mislim da bi sada mogli krenuti na prikaz osnovnih elemenata platforme o kojoj danas pričamo, platforme Spacetime Layers. Naravno, za početak prvo, prije nego krenete koristiti ovu platformu, morate se registrirati. Registracijski formulari na dnu naslovne stranice koju možete otvoriti na vašem računalu, ovdje je i poveznica na nju. Obrazac za prijavu odobravaju administratori koji vam se nakon jedan dan ili dva jave sa povratno i odobre vaš, ili ne odobre, ali u principu odobre, naravno, vaš račun. Bitno je da u registracijskom formularu označite iz koje ste organizacije, s obzirom da sama platforma primarno funkcionira kao platforma za udruge, organizacije u kulturi i neke zapravo pravne subjekte. I da želite, treba označiti, mislim zaista svejedno koju od ovih opcija koje su na dnu označite, no ja sam označio da želim demo račun i da ću se baviti nekim povijesnim pričama. To je zapravo nije toliko bitno, to ne određuje vam kasnije da vi možete samo objavljivati povijesne priče ili nešto slično. To je čisto, ja mislim, njima radi statistike i radi praćenja korisnika. Osnovni elementi same platforme Spacetime Layers su slojevi, kao što i sam naziv na to upućuje. Nakon toga je hijerarhijskom strukturom su na drugom mjestu takozvana mjesta interesa, na engleskom se to kaže point of interest, na aplikaciji gdje god se susrećemo s tim piše POI. I na trećoj razini su stranice. Što bi značilo da ako želimo, ne možemo samo bez sloja, ne možemo upisivati naša mjesta interesa, a isto tako bez postojećih mjesta interesa ne možemo ni stvarati nekakve stranice. Na ovaj način je organizirana sama aplikacija tako da ono što korisnik odabire za pregled su sami slojevi. On naravno može imati pregled mjesta interesa, ali ono što kada otvori aplikaciju i dođe primjerice neki novi grad, neko novo mjesto i zanima ga što ima ovdje za pogledati, što mogu naučiti ili gdje mogu otići nešto zanimljivo vidjeti, on će na aplikaciji kada je otvori i kada pomoću GPS signala aplikacija vidi u kojem mjestu svijeta se nalazi, će povući lokacijski najbliže slojeve i prikazati mu ih na prvim, to jest na vrhu liste unutar same aplikacije. Mislim da je to dosta naravno razumljivo. Ono što je važno da će on odabirom tog sloja dobiti pregled svih mjesta interesa koji su unutar tog sloja i nakon toga će moći krenuti na svoje putovanje i svoje razgledavanje tog sloja kroz
posjećivanje mjesta interesa koje može pregledavati dok obavlja svoj pregled na samom naravnom mobitelu. Ono što je važno za spomenuti je, možda u početku je to i mene malo zbunilo, da na računalo služi kao administratorsko mjesto gdje se izrađuju novi elementi i administriraju vaši slojevi, ali se ne mogu pregledavati stvoreni slojevi u smislu na način na koji ih korisnici pregledavaju. Istovremeno na aplikaciji, ovdje su dane poveznice na aplikaciju. Prva poveznica je za Android korisnike, druga je za korisnika iPhone-a, što znači da možete to kliknuti kada prezentacija ova bude stavljena na web, ali naravno možete pretražiti Play Store ili Apple Store za SpaceTime Layers, pa ćete vas uputiti na to. No, ono što sam htio reći je da sama aplikacija na mobitelu se ne možete njome administrirati vaše slojeve, već samo pregledavati i imati zapravo neko korisničko iskustvo, a računalo služi kao administratorski dio, ali gdje se ne mogu pregledavati. Što znači da morate koristiti oba uređaja ako želite naravno stvoriti neki novi sloj, nakon toga ga pregledati. To je ono što smo danas trebali moći učiniti, no nažalost, s obzirom da je došlo do nekih očito tehničkih problema, to nećemo moći ostvariti u tom pogledu, ali mislim da će biti to riješeno za nekoliko dana, pa možemo svakako i tada to probati. Za početak treba nešto reći o tom osnovnom sadržajnom elementu koji je sloj, po čemu se naziva sama aplikacija. Sloj predstavlja jednu kulturnu rutu ili jedan fenomen ili bilo koju priču ili bilo što mi želimo prikazati, rasprostranjeno na više lokacija. Bitno je za reći da je glavni koncept samog sloja je da mora sadržavati barem dvije lokacije, bilo bi idealno naravno i više, koje su fizički u prostoru, u svijetu udaljene jedna od druge, čime se stvara određen put kojim korisnik kada otvori aplikaciju i učita taj sloj, može šetati po gradu, po prirodi, bilo gdje ste vi njemu znači da je nešto zanimljivo vezano uz taj sloj. Slojevi naravno mogu sadržavati razne nazive, vidjet ćemo i kasnije u primjeru, stvorit ćemo jedan sloj i probat ćemo ga na neki način iskoncipirati tako da je smislen. Naziv sloja može biti bilo što će zainteresirati korisnika da upravo vaš sloj otvori i da krene ga koristiti. Uz to sadržaj samog sloja je kratak opis sloja koji će korisnik moći kada otvori sloj vidjeti o čemu se tu radi, da li ga to zanima ili ne. Sama kategorija je li to povijest, je li to hrana, je to nekakve igre ili bilo što drugo što bi nekako turistički moglo biti kao ponuda i zanimljivo. Naravno nekoliko ključnih riječi koje se svuda spominju kako bi pretraživanjem primjerice food ili primjerice Zagreb ili ne znam bilo što slično, vaš sloj pomoću tih ključnih riječi bio korisniku prikazan i pretraživ. I naravno ono što je važno je dužina samog korištenja, u smislu koliko treba koliko korisnik mora metara ili kilometara proći da bi cijeli sloj, točnije cijelu tu priču odradio i koliko će mu za to trebati vremena. Ovo u principu možemo, po meni je možda najjednostavnije ovo predočiti si kao primjerice rute po planini u kojima postoje već odavna zacrtana određena mjesta na kojima se može primjerice prilikom planinarenja ili odmoriti ili nešto vidjeti ili pa čak i prenoćiti ili slično. I naravno sve te planinarske karte imaju i informacije osim naravno i same dužine određene staze ili nečeg sličnog, već i druge još neke informacije. Ovo je zapravo recimo to, ali puno pojednostavljeno.
na taj način funkcioniraju slojevi. Znači, jedna ruta koju korisnik može posjetiti i iskusiti. Znači, sljedeći element su mjesta interesa. Znači, svaki sloj ima naravno nekoliko, jedan ili više mjesta interesa unutar sloja koja korisnik može posjetiti. Svako mjesto interesa mora biti određen geografskom lokacijom, naravno imenom, opisom i koordinatama tog mjesta. Ovdje vidimo na Trg bana Josipa Jelačića u Zagrebu, koji je unutar same aplikacije određen i jedno je od mjesta interesa unutar našeg sloja koji smo stvorili. Ovo je primjerice ovako izgleda karta, ovo je prikaz aplikacije, to jest ovo je prikaz administratorskog sučelja kojemu se pristupa putem računala. Ovo je prikaz kako izgleda karta sa dva mjesta interesa. Vidimo ove, kako bih nazvao, pinove, kojima je zapravo prikazani su koje su naša mjesta interesa unutar našeg sloja. Treći hijerarhijski element su stranice. Svako mjesto interesa može imati jednu ili više stranica, isto kao što svaki sloj može imati jedno ili više mjesta interesa. Stranice su one služe opisivanju tog mjesta interesa koje smo dali korisniku koje smo zadali kao jedno od lokacija koje će korisnik posjetiti. Ovo je popis sadržaja koji se mogu pridružiti svakom mjestu interesa i svaki taj sadržaj je jedna podstranica. Što bi značilo da naravno vi možete upisati neki tekst koji je vezan uz to mjesto interesa, možete dati sliku tog mjesta interesa, pogotovo primjerice ako se radi o stranim posjetiteljima kojima će oni po slici primjerice vidjeti točno na što moraju obratiti pažnju i što je to mjesto interesa koje oni trebaju doći vidjeti, a ne nešto pokraj što je možda slično ili njima jednostavno nije im lako pročitati na hrvatskom o čemu se radi. Naravno, to može biti video ili audio zapis, može biti nekakva web stranica i ono što je po meni možda i najzanimljivije, to jest najkorisnije, je contact page u kojem se može unijeti podatke o radnom vremenu, ako se radi primjerice o nekoj instituciji ili nečemu sličnome, i naravno kontakt, osim web stranice, telefon i slično, e-mail i tako dalje. Na taj način se može kombinirati istovremeno i primjerice u jednu rutu i institucije ili lokacije koje imaju neko radno vrijeme određeno i na taj način se može korisnika na to upozoriti, a istovremeno se može kombinirati sa lokacijama koje su u samom svijetu i vanjske i nije potrebno odrediti im neko radno vrijeme. Svaki sloj može naravno biti i označen QR kodom u smislu da se on može generirati za postojeći sloj koji ste izradili. Taj QR kod se može sprintati, može se podijeliti putem bilo kojeg komunikacijskog kanala kojeg vi želite ostvariti sa svojim korisnicima. Aplikacija omogućuje, znači jednim klikom se pali u samoj aplikaciji na početnom zaslonu, je to na vrhu gore piše QR scannen. Nije bitno zapravo tada pretražiti ili listu postojećih slojeva, već možete primjerice vi u svojoj ponudi u bilo kojem trenutku napraviti QR kodove vaših slojeva, pri čemu će korisnik, ako dođe fizički kod vas, ili primjerice to može biti nekakva informacijska, to jest nekakva informativna tabla koja će biti negdje u gradu, i on može skenirati taj kod i automatski će mu se otvoriti taj sloj koji je označen tim kodom, to jest čija poveznica je taj QR kod. To je, evo recimo, jedan možda dobar način da se istovremeno
ne ograničava samo korisnika da mora koristiti aplikaciju, već može vidjeti popis slojeva i tih priča koje su zanimljive i koje bi vrijedilo posjetiti i vidjeti da može pristupiti njima pomoću tog QR koda na zaista vrlo jednostavan način. Čak i da nema instaliranu aplikaciju na mobitelu, može instalirati za 2 minute i skenirati kod i krenuti u istraživanje. Ono što je zapravo još prije same demonstracije praktične administracijskog slučaja treba vidjeti da ja sam imao malo problema u početku kada sam pokušao brisati nešto. Naravno, ako nešto krivo napravite ili ako imate neki sloj koji vam nije dobar ili želite ga neku stranicu ili znači bilo koje od ova 3 elementa koja smo prošli želite obrisati, kod samih mjesta interesa i samih stranica piše lijepo remove na popisu i vrlo jednostavno ih je za obrisati, dok kod slojeva treba prvo ući u postavke samog sloja. Nakon toga, ako je vaš sloj objavljen, published, ako je ovdje kvačica, što znači da je sloj javno vidljiv, ako je to označeno, to treba odznačiti, tek nakon čega se na dnu stranice javlja gumb delete. Ovo je čisto praktični savjet, mislim da će vam uštediti malo vremena. Sada ćemo napraviti jedan praktični prikaz funkcionalnosti i stvaranja novih slojeva. Pokušat ćemo napraviti jedan novi sloj koji ćemo nazvati Zagrebački muzeji sa 3 mjesta interesa. To će biti, ja sam odabrao Muzej grada Zagreba, Muzej Mimara i Tehnički muzej. I uz to ćemo napraviti stranice svako od ta 3 mjesta interesa sa slikama pročelja i objaviti sloj, te ga pregledati putem aplikacije na mobilnom telefonu. To nažalost danas nećemo moći, ali bitno je reći da je to će biti riješeno. Nadam se da je, vidite sada znači pregled mojeg web preglednika. Nakon što dobijete vlastiti račun i prijavite se u samo sučelje, u desnom gornjem kutu odabirom Layers će vas preusmjeriti na pregled vaših slojeva. Ovdje trenutno je samo, znači ovaj sloj imam jedan koji sam stvorio još u početku kada sam se počeo baviti ovom aplikacijom, no ono što mi sada želimo je stvoriti novi sloj. Klikom na Create New Layer nam se otvara stranica gdje stvaramo novi sloj. Naravno, ovdje trenutno što se tiče jezika je odabran nizozemski. Ja nisam taj dio micao, jer dogodila mi se situacija kada sam prebacio na engleski da stvaranje samog sloja nije funkcioniralo. Ono što je bitno za reći da ova aplikacija je još uvijek možda u nekoj beta fazi, u smislu da neke stvari možda ne funkcioniraju 100% jednostavno, ali je upravo zato je bitno odmah naglasiti te neke sitnice koje će vas spriječiti. Sam jezik ovdje ne igra ulogu u smislu da vi morate izabrati hrvatski jezik. Ako želite pisati na hrvatskom, možete pisati na hrvatskom ako je bilo koji odabran. Ono što će, ja pretpostavljam, u budućnosti biti i te stvari prilagođene, ali naravno i ako se poveća broj korisnika u Hrvatskoj i ako se počne aplikacija više koristiti, da će oni to prilagoditi i napraviti da bude i nama pristupačnije. Ja mislim, Željko, pardon, da smo mi bili, ova priča Bani Jelačić da je prvi iz Hrvatske sadržaj na cijeloj aplikaciji. Okay. Dobro. Dok sam pričala sa Patrikom, znači ovo je uopće prvi put vaš primjer da je nešto iz Hrvatske došlo, tako da mi se nadamo da ćemo to promijeniti. Da, ja mislim, kažem, ova aplikacija je zaista jednostavna za korištenje i mislim da bi se mogla iskoristiti pogotovo za neke turističke ponude, pa i na otvorenom, što mislim da će možda sljedeće godine biti isto značajno da se
na neki način omogući svima koji žele koristiti ili vidjeti nešto vezano s kulturnu baštinu, da ne moraju toliko možda ulaziti u prostor ili imati kontakta, nažalost, evo, sa drugim osobama. Dakle, ono što sam htio reći je da ako se u Hrvatskoj poveća broj korisnika ove same aplikacije, da će se sigurno i s obzirom da znam da to nije toliko komplicirano, prilagoditi ovo našem području. Naš novi sloj koji ćemo stvoriti će se zvati Zagrebački muzeji. Kratak opis samog sloja zaista ovdje nije toliko ni bitan. Ono što možemo napisati je, možemo napisati za početak da je to nekakav test. Ovaj kratak opis je znači maksimalno 65 znakova. On služi kao kada se listaju pregled slojeva. Taj kratak opis je odmah ispod samog naziva sloja. Naravno, mi ovdje možemo staviti i detaljnije. Nakon što korisnik klikne na sam sloj na mobitelu, prikazat će se ovaj opis koji je puno opširniji i tu možemo, na primjer, staviti koji su sve muzeji će biti, koji su uključeni sloj, što uopće jesu muzeji i čemu oni služe ili slično, znači što god vi želite. Mi možemo ovdje također, sad da ne upisujem sve te informacije, staviti test. Kategoriju koju ćete odabrati, naravno ovisi o naravi vašeg sloja. To može biti, ovdje su dane neke osnovne kategorije. Ako vaš sloj ne upada niti u jednu od tih, možete staviti other. Mi ćemo staviti historical, s obzirom da sam radio nekim povijesnim objektima. Ono što naravno želimo je da naš sloj bude predstavljen nekakvom fotografijom. Nakon što odaberemo choose file, možemo odabrati neku od slika. Ja sam stavio nekakav najobičniji, ajmo reći, ikonu koja predstavlja muzej. Na taj način će korisnik vidjeti kada otvori naš sloj. To će biti zapravo glavni, ta slika bi trebala biti ono što je zapravo što će privući korisnika da koristi naš sloj. Iako ovo nije toliko možda primamljivo, ali dobro. Ono što želimo je objaviti naš sloj. Ako želimo objaviti naš sloj, možemo kliknuti ovdje da bude objavljen. Ukoliko ne želimo objaviti naš sloj, točnije tek smo ga krenuli raditi i još nije dovršeno, ovo možemo staviti prazno i naravno to se kasnije kada sve sredimo i kada smo zadovoljni sa cjelokupnim pregledom svih slojeva i svih mjesta interesa unutar tog sloja, možemo ga nakon objaviti. Sam sloj može biti iskriven, što bi značilo da se može pristupiti samo preko QR koda i poveznice direktno na njega, znači neće biti prikazan u listi svih slojeva. To je korisno ako radite sloj primjerice za vašu ciljanu skupinu koja možda i plate vaš sadržaj koji vi nudite, znači nekakvu rutu ili turu koju ćete vi ostvariti time i oni su vam za to platili. Vi naravno želite da taj sloj bude dostupan javnosti, nego samo korisnicima kojima vi pružate vašu uslugu. Na taj način možete sam sloj sakriti od javnosti, ali istovremeno da bude objavljen, to jest dostupan putem QR koda, koji naravno ćete vi dati samo onima koji su vaši korisnici. Ovaj dio sa igrom za sada bi preskočio s obzirom da bi to prelazilo neko vremensko ograničenje. Ono što ću samo napomenuti je da je moguće osim samih slojeva stvoriti i na određenim mjestima interesa, stvoriti određene igre u smislu kvizova. To je primjerice korisno za, naravno, korisno za populaciju mlađe dobi, ali naravno i za starije, zašto ne, gdje prilikom istraživanja određenog mjesta interesa može kao ponuda biti neki kviz sa par pitanja o tome, tako da ovdje se može označiti ako želimo da naš sloj bude igra u tom smislu, a ne sloj u ovom smislu o kojem smo do sada pričali. Naravno, možemo dopustiti i drugim korisnicima da imaju pristup, točnije da mogu komentirati naš sloj i predlagati neke promjene, pa eto, to je još jedna stvar koja ovdje, ako bude označena, će biti omogućena. Sam mode, točnije način, ovdje je
nizozemskom lijepo piše lopen die fietsend, što bi značilo pješke ili biciklom, točnije nekim električnim prometom. Ono što mi želimo, to jest ono što je važno, je znati da li naš korisnik je pješke ili je u nekom prometnom, nekim prometnim sredstvom, kao što je bicikl, električni automobil ili slično, kako je mogli odrediti vremensko trajanje tog samog sloja. Nije isto da li naravno naš korisnik, ako je sam sloj i naša ruta dužine nekih 10 km, nije mu isto ako će ići biciklom. Tagovi, naravno, kao što smo rekli, su neke ključne riječi koje će pomoći pri pretraživanju. Stavit ćemo opet samo test i test. Dužina naše rute u metrima, to je nešto što bi mi trebali znati prilikom ispunjavanja. Mi ćemo staviti 2000 metara, točnije 2 km, i recimo da će nas za to trebati sat vremena, točnije našim korisnicima. Ukoliko želimo, možemo odabrati da je naš sloj dostupan samo određen vremenski period, točnije primjerice samo tjedan dana ili samo 2 tjedna ili 3 tjedna. To je možda korisno ako se radi o nekakvim ograničenim aktivnostima i nekakvim nešto što ne želimo da taj naš sloj bude dostupan, u smislu možda neka od mjesta interesa unutar tog sloja nisu dostupna u nekom godišnjem dobu ili slično, pa ćemo značiti samo primjerice da je dostupan od proljeća do jeseni, a ne preko zime ili slično. Mi ovdje nećemo staviti nikakav datum i kliknut ćemo na Create. Ako je sve u redu, treba bi se stvoriti naš novi sloj, koji sada možemo vidjeti u pregledu naših slojeva. Naravno, kada bi imali možda 10 ili 15 slojeva, ovaj popis bi bio puno duži. Za sada imamo Trg Bana Josipa Jelačića u Zagrebu, koji je stvoren već za neko vrijeme. Tu stoji i naravno imamo naš novi sloj, Zagrebački muzej, sa našom sličicom koju smo odabrali. Sloj sam stavio da je objavljen, tako da je on trenutno objavljen, ali s obzirom da nema niti jedno mjesto interesa pridruženo, još uvijek na popisu slojeva unutar same aplikacije na mobilnom telefonu ne bi bio vidljiv. Tek kada dodamo mjesta interesa, on postaje vidljiv. Nažalost, trenutno nije vidljiv niti jedan, ali to je bitno da znate da nakon što stvorite sami sloj, morate mu dodati mjesta interesa kako bi ga onda mogli otvoriti mobilnu aplikaciju na vašem mobitelu i vidjeti kako to zapravo izgleda. Ono što nam je naravno važno, što je drugi naš element ove aplikacije, su mjesta interesa. Ono što mi želimo je, sada kada nam je ovaj sloj Zagrebački muzej kao zadan, želimo mu pridružiti mjesto interesa. To radimo klikom na ovaj plusić pokraj kojeg je označeno da je to za stvaranje novog mjesta interesa, i otvara nas ovakav jedan dijalog u kojem upisujemo ime našeg mjesta interesa. Rekli smo da ćemo stvoriti, znači možemo prvo započeti sa Tehničkim muzejom Nikola Tesla. To će biti naše prvo mjesto interesa. Opis, također, u svako mjesto interesa možemo staviti i kratki opis, točnije moramo staviti barem nekoliko riječi ili barem jednu riječ. Primjerice možemo napisati ovdje da se radi o kojoj vrsti muzeja se radi i zašto je to bilo zanimljivo nekome za vidjeti. Mi ćemo naravno opet staviti test. Označujemo ovo mjesto interesa kao objavljeno i ono što je sada bitno je označiti ga na karti. Ovdje karta svaki put kada otvorite novo mjesto interesa se naravno je na nizozemskoj, no to je isto tako nešto što se može, siguran sam, korisnicima iz bilo koje zemlje prilagoditi da im bude postavljeno zadano primjerice u pogled koji će im moći omogućiti da puno brže dođu do toga da označe svoje mjesto interesa. No sama karta je izrazito brza i stvarno funkcionira jako dobro, tako da nema, mislim, nećete gubiti vrijeme na istraživanje. Klikom na samu kartu, znači lijevim klikom miša na samu kartu, se označuje naše mjesto interesa, prilikom čega se automatski ispunjavaju njegove koordinate. Mi smo sada označili Tehnički muzej Nikola Tesla.
on automatski nam upisuje ovdje i adresu, nakon čega moramo još samo dodati koliko metara, točnije s koliko metara je dostupna naša lokacija, u smislu da neko mjesto interesa može biti primjerice vidljivo u pejzažu, ali nedostupno fizički samom korisniku. S obzirom da se ovdje radi o muzeju, naravno da ćemo staviti da tu nema nikakvog ograničenja, ali primjerice ako bi se radilo o nekakvom mjestu koje nije dostupno ili ograđeno ili slično, stavit ćemo koliko metara otprilike se može do njega doći. Kategorija, naravno iste ove kategorije koje smo već vidjeli, stavit ćemo historical. Nakon što kliknemo na adjust, naše mjesto interesa će biti sačuvano i karta, sada smo natrag na pregledu cjelokupnog sloja, na karti nam je označeno naše mjesto interesa. Sada da bi ovo imalo smisla moramo napraviti barem još jedno mjesto interesa, tako da bi zapravo to bila neka ruta kojom će naš korisnik se kretati u prostoru. Znači opet ista stvar, staviti muzej grada Zagreba, naravno opet nekakav tekst o samom muzeju, kratki. Ono što je bitno za reći je da tekstovi bi trebali biti kratki i sažeti, tako da samo dati neku najosnovniju informaciju o samom mjestu interesa. Naravno želimo da je to objavljeno, trebamo ga pronaći na samoj karti. Nakon što pronađemo muzej grada Zagreba, označimo ga lijevim klikom. Opet je sve informacije o njemu su ispunjene. Njemu se može pristupiti i kategorija je naravno povijesna i prilagođavamo. Točnije upisujemo naše mjesto interesa. Sada vidimo kartu Zagreba na kojoj imamo dva mjesta interesa, što bi značilo da sada kada ovaj sloj bude objavljen, korisnik ne želi primjerice posjetiti muzeje koji su u Zagrebu, naravno možemo ih sve staviti ili koliko god želimo, će imati na ovaj način označeno na karti u kojem smjeru se mora kretati da bi vidio naša mjesta koje smo mu upisali. Nakon toga, treći element svakog sloja, točnije ove aplikacije, su stranice. Kao što vidimo, klikom na samo mjesto od interesa koje smo stvorili, vidimo popis, točnije vidimo mogućnost stvaranja nove stranice. Primjerice, želimo staviti sliku samog muzeja kao jednu od stranica, tako da se na aplikaciji prilikom pregleda korisnik vidi kako muzej primjerice sa pročelja izgleda, kako bi ga mogao u pejzažu prepoznati. Stavit ćemo primjerice pročelje i naravno tu opet treba biti neki opis kratki, primjerice ovo je pročelje muzeja ili nešto slično, već što vi želite. I nakon toga moramo mu aplikaciji prenijeti sliku samog pročelja tehničkog muzeja. Evo, primjerice ovakvu jednu sliku i nakon toga imamo dvije opcije. Možemo sačuvati ovu stranicu i automatski da nam otvori novi dijalog za novu stranicu, s obzirom da nekada želimo uz isto mjesto interesa staviti više stranica, a naravno možemo sačuvati naše promjene i našu sliku i preći na pregled našeg sloja. Nakon što sama slika bude učitana, možemo vidjeti sada da je pročelje kao stranica, kao jedan element našeg mjesta interesa, Tehnički muzej Nikola Tesla. Istu stvar možemo napraviti za Muzej grada Zagreba, Create New Page, nakon toga Image, primjerice pročelje, Test i odaberemo sa našeg računala sliku pročelja Muzeja grada Zagreba, točnije ovdje se radi o ulaznoj strani
muzeja i nakon što sačuvamo promjene, naš sloj je ažuriran tom informacijom, točnije naše mjesto interesa Muzeja grada Zagreba ažurirano tom informacijom. Primjerice, sada bih htjeli još staviti kontakt muzeja. Nakon što otvorimo novu stranicu za kontakt, tu možemo vidjeti da se mogu upisati radno vrijeme muzeja, primjerice, ili telefon, WhatsApp broj, e-mail, web stranica i naravno još dodatnih informacija o samoj lokaciji. To je po meni korisno, pogotovo za ovakve institucije. Ovo je nešto slično kao što je i na primjerice Google Maps, često trgovine ili slično imaju pridruženo radno vrijeme i kontakt telefone. Ovo je korisno tako da sam korisnik tog sloja može automatski znati je li može ući u muzej ili ne i slično. Uglavnom, da ne duljim, ovaj dio je, znači, iako smo rekli da ćemo stvoriti 3 mjesta interesa, napravit ćemo ih 2, tako da zapravo mislim da je dovoljno dobro to prikazano. I sada bi bilo naravno odlično kada bi to mogli isprobati na samoj aplikaciji i vidjeti kako to funkcionira. S obzirom da ne možemo, bitno je samo reći da će sada korisnik koji vidi na našoj listi slojeva Zagrebački muzeji, kada klikne na to i kada pritisne da želi koristiti taj sloj kao zadani, otvorit će mu se karta na kojoj će vidjeti mjesto od interesa, na kojoj će vidjeti svoju lokaciju i moći će se kretati po gradu, pri čemu će se naravno moći će vidjeti kada se približuje neka od mjesta interesa. Sama aplikacija čak omogućuje da kada se on približi mjestu od interesa, da se automatski otvori stranica tog mjesta interesa sa svim ovim informacijama koje smo sad upisali, primjerice stavili smo sliku pročelja, stavili smo radno vrijeme i slično. Znači čak da on ne mora sam otvarati, točno ne mora dodatno imati interakciju sa mobilnim telefonom i nakon što se udalji od mjesta interesa će se i ta lokacija automatski zatvoriti. I prikazat će mu se ponovno pregled karte i smjer u kojem bi se on dalje mogao kretati kako bi nastavio našom rutom. Znači, ovo je osnovni način stvaranja novih sadržaja, kao što vidite nije komplicirano, barem se meni čini, niti je potrebno nekakvo upoznavanje duže sa samom funkcioniranjem samog administracijskog sučelja. Mislim da je ovaj koncept hijerarhijske povezanosti elemenata najvažniji za shvatiti, nakon toga nećete imati problema sa izradom novih ruta, izradom novih mjesta unutar vaših ruta, točnije vaših slojeva i stranica unutar svakog mjesta od interesa. Sada možemo vidjeti, ja sam namjerno osvježio ovu stranicu sa pregledom sloja. Zanimljivo je da se ovaj mali naša sličica koju smo značili sada i na karti i primjerice kad bi imali neki drugi sloj sa drugom sličicom, ona bi bila zadana ovdje. Ovo je način na koji se to vidi, na koji je to prikazano i korisniku na mobitelu. Tako da je još jedna stvar koja je prilagođena kako bi se što lakše korisnik snašao u prostoru. Ja ću sada se vratiti natrag na prezentaciju. Željko, jel mogu oprostite samo pitati sad da vam ne kvarim koncepciju, možda ste kasnije mislili, s obzirom da trenutno ovo preko mobitela ne radi, ja moram priznati, ja sam mislila da sam to ja nešto sprečkala, je lakše kad ne radi. Da li bi možda mogli Bani Jelačić, ako se može barem nešto ovako kad uđete u to? Može, reći ću sad nekoliko stvari o tome, tako da je upravo je to sljedeća tema, tako da zapravo reći ćemo nekoliko riječi o tome kako se naše priče iz arhiva mogu inkorporirati unutar Spacetime aplikacije. Ono što smo mi pokušali je staviti trg Bana Josipa Jelačića, koji je bila jedna od priča iz arhiva koje su izradili studenti odsjeka za povijest
Fakulteta Hrvatskih studija. Dostupna je samo priča na ovoj poveznici. Ona uključuje gradivo Državnog arhiva u Zagrebu iz zbirke Ivana Lučnika i mi smo pokušali prenijeti tu priču u okruženje Spacetime Layers aplikacije. Ono što je, zapravo koji je problem je toga što je Trg bana Jelačića jedna lokacija. Kao što smo vidjeli, cijeli koncept Spacetime Layersa se radi oko ruta i lokacija u prostoru koje su međusobno fizički udaljene barem 500 metara primjerice. Znači, Trg bana Jelačića je jedna lokacija, iako je velik i iako ima zapravo ima više mjesta interesa na njemu. Po meni ne bi bilo dobro raditi od jednog trga nekoliko lokacija, već bi primjerice mogli napraviti po meni recimo jedan sloj, zagrebački trgovi, u kojem bi označili sve glavne ili važnije trgove u Zagrebu, pridružili ih kao mjesta interesa unutar tog sloja i pridružili recimo sliku trga ili nešto kratko o povijesti ili već što želimo. Tako da s ove strane ova priča iz arhiva o Trgu bana Jelačića je odlična, ali za prilagodbu unutar Spacetime Layers sustava mislim da bi bilo bolje početi od nje i obraditi još barem 10-ak zagrebačkih trgova i na taj način stvoriti jedan sloj koji će biti na kojem će koristiti kada dođe u Zagreb, želi vidjeti primjerice trgove ili možda ne zna da želi, ali smo mi to ponudili pa će znati. Može kliknuti na taj sloj i proći recimo 10-ak najznačajnijih ili najljepših zagrebačkih trgova, pri čemu ćemo mi označiti koliko će ta ruta trajati, koliko mu za to treba vremena i slično. Problem još jedan oko ove priče iz arhiva je što je dosta velika količina teksta i količina slika vezana uz to jedno mjesto interesa, jedan naš partnerski objekt. Ja kada sam radio i kada smo komunicirali, stavili smo sve što je bilo dostupno u toj priči. Mislim da bi to trebalo smanjiti malo i prilagoditi samu količinu i koncentrirati se na možda 3-4 slike trga i recimo nekoliko osnovnih informacija o povijesti i o nekim znamenitostima koje se nalaze unutar samog trga. Inače, ovaj QR kod ovdje je QR kod upravo tog sloja Trg bana Jelačića i sada da naša aplikacija radi, vi biste mogli bez problema otvoriti ju i skenirati, znači sada na vašem računalu je prikazan taj kod, iskanirati taj kod i otvorio bi se sloj Trg bana Jelačića. Evo ja sam upravo sad isprobao, naravno i dalje ne radi, tako da evo to je primjerice način na koji se može samo taj sloj ponuditi nekome kao nekav sadržaj, znači direktno upućujete korisnika na Trg bana Josipa Jelačića i želite da on koristi upravo taj sloj koji ste mu zadali, ovakvim jednim QR kodom koji se može naravno isprintati ili poslati u bilo kojim kanalom. Kao što smo rekli, prijedlog rješenja ovog problematike implementacije Trga bana Jelačića kao sloja unutar Spacetime Layers je smanjiti količinu sadržaja, povezati sa drugim zagrebačkim trgovima i omogućiti na taj način korisnicima istraživanje Zagreba pješke ili nekakvim prometalom pomoću ostvarivanja priče o zagrebačkim trgovima. Ono što su prednosti je da ovaj sadržaj iz ovog prijedloga je u potpunosti otvoren, u smislu da korisnik ne mora ulagati niti u kartu, niti u vodič, niti u neka posebni, nema dodatna financijska ulaganja, ne mora plaćati ulaznice ili slično. Ono što naravno mi želimo da korisnik plaća ulaznice, ali je dobra stvar što nekada turisti ili korisnici ne žele jeftin način kako da dođu do sadržaja i kako da nauče nešto novo o našem mjestu, našem gradu koje nas zanima i upravo ova aplikacija to omogućuje. Naravno tu je i prednost fizičke aktivnosti, naravno ako se ne radi o električnom romobilu, već ako idete, točnije ako korisnik ide biciklom ili pješke, pješačenje od 10 km uz pregled naših mjesta interesa mislim da je jako korisno i na taj način to možemo
povezati u jedan koncept neke kulture na otvorenom, kulture koja je dostupna svima, a ne zahtijeva dodatna ulaganja, niti neka dodatna znanja, već korisniku mi dajemo osnovne informacije o ruti, o mjestima interesa i naravno pozivamo na dodatno istraživanje ako on to želi, a ako ne želi, na ovaj način je iskusio barem neki osnovni sadržaj koji se može, kulturni sadržaj koji se može ponuditi unutar našeg grada ili naše nekakve, naravno i ruralne sredine ili slično. Ja ne bih prikazivao sada sam taj sloj Trg bana Josipa Jelačića, naravno mogu ako to Vlatka želi, u smislu prikazivao ga unutar administracijskog sučelja, jer ono što bi sada trebalo je logičnim nekim tokom doći je da vidimo ovaj naš novi sloj koji smo stvorili unutar aplikacije. To svakako će biti dostupno i biti riješeno, tako da eto, žao mi je da to danas ne radi, ali svakako je to ono što vi sami možete nakon što to bude popravljeno, možete pokušati stvoriti vaš sloj, naravno sa novim korisničkim računom, osmisliti neku rutu, neku priču, neki koncept istraživanja prostora koji biste vi nekome mogli ponuditi i nakon što bude aplikacija funkcionirala, moći ćete tu vašu rutu vidjeti, isprobati ju prvo vi i onda dati drugim zainteresiranim korisnicima na njihovo korištenje. Ono što bi samo još kao zaključak, to sam već i nekoliko puta ispomenuo kroz cijelu ovu prezentaciju, je da je sama platforma besplatna i vrlo jednostavna za korištenje. Kao što ste vidjeli, samo administracijsko sučelje nema puno teksta, nema velikih nekakvih opcija nego se koncentrira na jednu stvar i mislim da ju radi dosta dobro. Ta jednostavnost i fokus isključivo na jedan koncept prikaza sadržaja je ono što je možda nekad i poželjno kako bi i oni koji stvaraju nove sadržaje, ali i sami korisnici bili fokusirani i koncentrirani na jednu stvar, a ne da u samom obilju informacija dođu do nekog šuma i zapravo da ne znaju u kojem bi smjeru krenuli u smislu pregleda sadržaja ili što bi koristili, koju aplikaciju ili slično. Sadržaj koji je stvoren na ovakav način je interaktivan, znači da je istovremeno prikazan i na vašem mobitelu, može biti i u audio ili može biti neki filmić ili slično, a istovremeno kada korisnik dođe može vidjeti taj sadržaj u stvarnom svijetu. To je isto tako zanimljivo primjerice za neke arhivske priče, može se stvoriti priča u kojoj će biti sloj, u kojem će korisnik na vlastitom telefonu vidjeti povijesnu sliku neke zgrade ili nekog bilo čega o čemu se radi, a u stvarnom svijetu može vidjeti kako to danas izgleda. Tako da evo, to je još jedna ideja možda koja bi se mogla napraviti kao neki sloj. Na taj način je tu dolazi do neke igre između povijesti i povijesnog stanja i stvarnog stanja stvari danas. Ova aplikacija potiče naravno na istraživanje u smislu da jednostavno kada korisnik klikne i odabere naš sloj kao zadani, jednostavno ga vodi da krene u šetnju i da posjeti ta mjesta koja su mu zadana. Zapravo kao da obavlja neki zadatak, kao da će dovršiti neku priču i nakon toga će posjetiti sva mjesta i naučiti nešto novo o temi koju smo mu zadali. I ono što je bitno je da sama tehnička znanja za korisnika praktički osim onih osnovnih znanja korištenja mobilnog telefona ne postoje, neka veća, a za stvaratelje sadržaja također, evo kao što smo vidjeli, nije komplicirano i naravno još jednom ako ćete stvarati svoje sadržaje, ako vam bilo što nije jasno da treba pomoći, evo uvijek sam tu i ovako preko Zooma ili slično možemo napraviti neki kratki sastanak i mogu vam pomoći i da vidimo u čemu je problem i na koji način ćemo to odraditi. Eto, to bi bilo to.
Ništa, evo Željko, puno hvala. Ja ću sam da pitam, pardon, jel ću zaboraviti poslije pitati dok mi ne ode na pamet na druge stvari. Ovo kad ste rekli da može znači biti jedno mjesto tipa jedna zgrada pa je recimo 5-6 njenih slika u različitim povijesnim razdobljima. Može, tako je, da. Znači na različitim formatima i virtualno i mobilno i preko društvenih mreža i svašta nešto. Uvijek, evo, planiramo i dalje imati nekakve radionice oko toga i tu oko tog koncepta priče iz arhiva, znači i sadržajno pomoć u pripremi toga i tehnički koliko možemo, tako da evo, opet kažem, mogu pozvati, vi ste dobrodošli. Nije Željko samo možda spomenuo, postoji priručnik, na engleskom je, on je, ideja je bila evo i da ćemo prevesti neki oblik na hrvatski, ali evo do sad nismo stigli, ali mislim da svima u Hrvatskoj da nije problem se koristiti engleskim manualom. Mi ćemo svakako u budućnosti evo nekakvu barem skraćenu verziju ili nekakve upute na hrvatskom dugoročno napraviti, evo to je jedna stvar. Druga stvar, znači manual je, ja sam ga dobila od Patrika, jer je Ikarus Hrvatska ima suradnju sa platformom, evo kad smo ušli u to, tako da ga ko je zainteresiran može dobiti. A druga stvar, evo sad je u novom broju časopisa Arhivi koji je u tisku, će isto biti članak o Space Layeru, isto na hrvatskom, pa evo će biti dostupan i dalje. A sad ćemo pitanja, evo Saša, izvolite. Da, evo, hvala, baš je bilo jako zanimljivo, pomno sam pratila od početka do kraja i zapravo, mislim, već ste više manje odgovorili, pretpostavljam, i Vlatka je započela tu temu. Znači, ovoj aplikaciji je zapravo osnova geolokacija. Tako je. Znači, taj space-time layers, znači, nema opcije u vremenu, u smislu, znači recimo, ako imamo dakle različite točke u vremenu, da ih vezujemo, objekte u vremenu, da ih vezujemo uz vrijeme, pa da nam se onda slojevi preslojavaju po vremenu, već zapravo samo, znači, čisto ako imate nekakav objekt, različite slike u različitom vremenskom razdoblju, to je taj zapravo vremenski dio. Tako je, da. Koliko sam ja shvatio, zapravo ono što mi možemo napraviti, ta aplikacija je krenula iz, čini mi se, toga da se napravi taj nekav vremenski sloj, ali mislim da je zapravo nekako se s vremenom ona oblikovala u to da zapravo da više bude kao geolokacijski nekakav sustav za upravo ovo što sam ja danas na ovaj koncept koji sam pričao, znači da nije taj nekakav, ono što razumijem, ono što vas muči, to je i mene mučilo u početku i zapravo istraživao sam da vidim da li postoji nešto što krivo shvaćam, ali mislim da zapravo je to jednostavno sa vremenom razvoja ove aplikacije se ipak taj vremenski dio malo izgubio i zapravo je više to prešlo u to da se radi samo o geolokacijama i da eventualno se može kao staviti razne stranice unutar jednog mjesta interesa koja mogu predstavljati određena vremenska razdoblja te lokacije. Da, razumijem. A recimo, objekti koje vi postavljate na kartu, znači jer zapravo govorimo o geolokaciji, znači je li nužno da oni zapravo budu nekakvi konkretni objekti, tipa nekih zgrada, spomenika, dakle nekakvi 3D objekti, ili je recimo nešto moguće napraviti da te slike, odnosno ti objekti, te točke u prostoru budu, ne znam, knjige? Da, razumijem. Pa ja mislim da je. Naravno, bitno je kako ćete vi, tu treba biti malo kreativan, kako ćete vi koncipirati vašu neku priču, ali može biti naravno da ako napravite neku dobru priču u kojoj će lokacija predstavljati jednu od, znači da neće biti nužno fizička lokacija u prostoru, već možda nešto što predstavlja ili je vezano uz vašu knjigu ili nešto slično i to povezati u nekakav zajednički sustav. Ja mislim da se to može, tako da ne mora biti, mislim, bitno da se označi u prostoru, ali ne mora nužno to biti zgrada. Ne znam, malo me muči, ne znam koja je razlika između ovoga, ajmo reći, digitalnog narativa i primjerice već postojećih kao što je, ne znam, onaj time mapper ili nešto slično, dakle. Pa
mislim, više manje dosta toga je danas i slično, naravno svi se služe sličnim nekim servisima koji postoje, tako da po meni je ovo jedan dobar način ili jedan od načina za to. Naravno da postoje druga rješenja koja su možda jednako dobra ili bolja, evo ne znam, ali ovo je ono što mi se čini dosta za sada, ima nekakvih problema, ali je praktično jednostavno i evo, mislim da ne mobitel dobro funkcionira, ja sam isprobao nekoliko puta, tako da evo, siguran sam da ima još takvih rješenja koje su, mislim, i sam Google Maps. Zadnje pitanje, pa ću prepustiti mikrofon. Zapravo, ovo jako krasno stvarno izgleda upravo u nekakve turističke svrhe, koja naravno, ovisno tko radi u aplikaciji, može biti i edukativna. Međutim, znate li možda ili ne znam, vjerojatno je netko izvan Hrvatske razvio, znači da je recimo dakle neki primjer dobre prakse da to nije isključivo turistička priča, nego baš ono prava edukativna priča. Ima puno toga, samo to mogu evo mogu i pitati kolegu Patrika pa donijeti, ali mislim da ima jako puno tih priča upravo za te kao povijesne rute, povijesne lokacije, edukacija, vođenje školske djece. Bilo na različitu temu, bilo na to, jel tako je to u Nizozemskoj baš i krenulo. Ima baš nekoliko muzeja i arhiva baš preko toga rade svoje edukacijske programe. To će pisati sad slučajno znam je li u ovom članku su baš ti primjeri, ali mogu konkretno kolegu Patrika pitati i poslati, jer njoj je i bila ta edukacija u prvom planu prije nego turistička. A drugo, recimo, evo sad kako se to što je Željko rekao, kako je to živa stvar koja se razvija, recimo ove godine, sad ne znam ili to ima veze s koronom ili ne s koronom, ili je to ih potaknulo, evo puno ovih, baš te ustanove, muzeje i arhivi koji su preko toga radili svoje edukacijske programe i ono tipa kad su im djeca dolazila u posjet i to, i dodali su neku funkcionalnost, sad ne znam točno kako se zove, ali upravo to lokacija koliko je broj posjetitelja, odnosno broj osoba na jednom mjestu. Sad je to ispalo jako zgodno ovo kad moraš ograničiti ove godine 10 ljudi, 15 ljudi, 20 već koliko. I čak sam vidjela da su, mislim da mi je Patrik napisao da su nizozemski muzeji kupili, odnosno baš svi primijenili sada tu funkcionalnost jer se s time kontroliraju broj posjetitelja. Tipa koliko je unutra osob, tipa koliko je slobodnih mjesta možete doći, koliko je sad i da su baš svi, ne znam sad točno kako se ta funkcionalnost zove ili koji je to vid programa, ali da su to baš implementirali ovo ljeto, da im je to bila glavna stvar i da su sad za to evo koristili. Tako da, mislim sigurno je da je živo da će ovo dalje rasti. Znam da je UNESCO, evo to isto što se sve pošemerilo ove godine zbog korone, dao podršku toj aplikaciji, da su ga baš to uzeli za neke svoje programe i da na tome rade sad te edukativne programe. Sad iskreno s obzirom, kažem, na koronu ne znam u kojoj je sad to fazi otišlo, ali to evo sve te informacije možemo saznati ili možemo konkretno evo kolegu Patrika sve te stvari pitati, evo, ko od vas ima kakav interes i to. Evo, ima pitanja, dapače, pitajte. Naravno, ako neko se kasnije nečega sjeti, to isto možemo. Tu sam dostupan kad god treba. Ono što je zapravo po meni je, šta je kolegica rekla, da ima i drugih aplikacija, drugih sustava za slične ostvarivanja sličnih sadržaja. Ovo je jedan od načina koji možete, ako ništa, isprobati pa se upoznati sa takvim načinom razmišljanja općenito kroz lokacijske točke koje su na mobilnom telefonu i onda jednog dana već odlučiti se i za neku drugu aplikaciju, drugi sustav koji god želite. Željko, vi znate točno sad ovo što se ja nisam mogla sjediti, ovo što studenti iz Zadra sad rade, to je, znam da je neka glagolska ruta, ali ne mogu... Tako je, da. Ne znam ja točno o čemu se radi. Više smo pričali kada smo imali taj jedan kratki sastanak o tome kako sadržaj sam ubaciti u aplikaciju.
Točno ne znam u kojem se sadržaju radi, ali rekli su mi da će mi poslati QR kod da mogu pregledati rutu kad bude gotovo. Znači, mislim, ono što je nama cilj, zašto smo mi to uopće unutar ovog projekta nekako i preuzeli, zato što je ta, ne znam, kreativno pripovjedanje, digital storytelling, ne samo storytelling, mislim da se jako dobro vidi iz ovog primjera što je Željko rekao, pokazati jednu priču na različitim platformama i formatima je vrlo izazovno i ono recimo što vi možete staviti na plakat, što možete staviti virtualno, što možete u ovom ili onom obliku, ne znam, filmić na YouTube-u, apsolutno morate isti sadržaj, ne možete ga uzeti i copy-pastat na sve, nego morate taj narativ i sve drugo, znači razmišljati kako ćete tu neku svoju priču koju želite ispričati, prikazati u tim ja bih samo rekao da nisam ja ovdje konkretno arhive ni spominjao konkretno, jer mislim da se podrazumijeva da svaka arhivska zbirka ili svaki fond može imati jednu takvu priču koja može biti vezana i je uz lokacije, tako da nisam posebno istaknuo arhive, već možda malo više općenito o kulturnoj baštini, ali naravno da svaki arhiv može napraviti ovakvu jednu priču i uključiti i kao jednu od lokacija i sam arhiv, ali i neke druge dijelove grada ili pejzaža. Da, nama je nekako, kažem, tu bio cilj projekta upravo ovo pokazati i sve te mogućnosti što se ima i upravo nekako to zapravo educirati ne samo ljude u tim AKM ustanovama, nego i koji rade u edukaciji i obrazovanju, da razmišljati kako priče prilagoditi formatima, platformama, uzrastima, koncipirati, a tako da dođe do svake vrste te ciljane publike koje je prirodno okruženje koja. Zato je zapravo sve te aktivnosti koje se vrte oko tih, pod tim nazivom priče iz arhiva, kažem i koliko i sadržajno razmišljati što i kako prezentirati, a s druge strane i tehnički te neke osnovna, to što je Željko lijepo rekao, medijska pismenost, digitalna pismenost, to što svima nama fali, budimo realni, što se svaki dan i mijenja i razvija i kad nešto jedno dođe drugo, nove stvari i to, ali to je nekako, kažem, u pozadini svih tih aktivnosti. Ali kažem, mi ćemo svakako se na tu temu priče iz arhiva dalje vrtiti. I sad planiram i zamoliti, odnosno i raditi sa svim topotekama da prirede priče, da dođemo do tih različitih formata. Moram priznat, bilo sam začuđena i ove plakate kad smo stavljali po fakultetima i to kad su vidjeli, mene je ugodno iznenadilo da su studenti došli i pročitali i bilo im je kao zanimljivo, dobro, bio je catchy naslov ili catchy slikica ili nešto, ali hoću reći, ipak su stali i pročitali, što je već neki napredak. Znači, poanta je naravno, a s druge stvari, upravo ovakvi alati, što je Željko rekao, koji ne bi trebali biti previše složeni, nije naglasak sada tu na tu neku tehničku komponentu, nego sam taj sadržaj, pa se onda mogu i učenici i studenti i svi uključiti i njih potaknuti da promišljaju i istražuju te sadržaje i zapravo ih povezati sa tim institucijama povijesnim, baštinskim i takvim sadržajima gdje ima, pa i da oni razmišljaju kako da u svojem tom okruženju predstave takve priče. Znači više struko su te neke aktivnosti koje želimo u okviru ovoga potaknuti, ne znam kako da drugčije kažem. Da, po meni je to jednostavno, sve mora zajedno funkcionirati, znači nije ni samo možda jedna aplikacija dovoljna, a niti samo jedan način razmišljanja kroz aplikacije, već naravno i kroz i plakate i kroz nekakve druge vrste edukacije, ali sve zajedno, svi alati koji su na raspolaganju, ovo je samo jedan od njih, trebaju biti možda u najbolju svrhu iskorišteni, pa tako će netko sa plakata krenuti preko QR koda na aplikaciju, preko toga će ući u muzej ili slično i to je zapravo ono što se na neki način i želi postići ovakvom
Ono što nam je još jedan svakako izazov koji se ja nadam da ćemo uspjeti napraviti prije ili poslije, barem evo neko u Hrvatskoj već kom će to biti zanimljivo, tu jednu potragu za blagom, što je isto jedna stvar koju sam vidjela na primjeru, zato me i provuklo na prvom Patrikovom predavanju, kako su taj treasure hunt to radili, tu potragu za blagom, a što je bilo evo predviđeno da se u okviru ovog kreće napravi. Evo ja znam da je na ovom našem tečaju razvoja publike Tonko imao fenomenalnu priču sa Korčule, evo kako bi on napravio tu potragu, on je sve ispričao, sve osmislio, samo osim što na čemu to, tako da evo ja se nadam da će možda i ovo što je Željko rekao da ima mogućnosti i kviza i tako nešto, da će to isto evo barem jedan da će biti interes ili se neko usmjeriti to da pokušamo barem evo jednu takvu priču isto kod nas složiti. Da, tako je. Ne znam, ako imaš nekih pitanja, naravno slobodno. Nadam se da je više manje sve bilo jasno. Kažem, nije komplicirano, ali može apsolutno podići i dodati, pružiti pa i vašim nekim korisnicima u arhivu i turistima općenito kao takvima neki novi sadržaj. Malo je orijentirano turistički više, ali ne bi to nužno istaknuli kao nešto loše. Pa dobro, to je mi uvijek pričamo, dobro, sad ja znam da turisti, pretpostavljam da turisti obično kad hodaju po gradu i bilo koji mi kad hodamo svaki dan po gradu, tražiš neku stvar koju ti koristiti, pa ne znam, pošta, restoran, hrana, kulturne ustanove su tu uvijek onako, ajde, ko će potražiti to, ali evo, ovo je ja ne znam, evo moram priznati to kad su se uopće pojavile te aplikacije i za muzeje i za druge ustanove, pa tipa to hodaš po gradu i sad ti on locira, evo odi u muzej ti je u idućoj ulici, odi pogledaj sliku tu i tu. Mene to evo baš me zanima kakav je feedback toga i da li stvarno neko ode i to kad ti ispadne na mobitel, da li će te potaknuti da odeš nešto pogledati to, barem ja nisam u literaturi s tim vidjela doticaj, da li je to, ali da je to nešto evo sad na čemu svi rade i što svi pokušavaju evo na sve moguće načine svoje priče ispričati, posebno kad se ne može fizički do tebe, to svakako da, tako da, evo. Da, mislim sad da ne dužimo puno, mislim da bi bilo dobro napraviti jedno istraživanje, da vidimo koliko neki informacijski i komunikacijski alati utječu na mijenjanje perspektive i nekakvu, upravo ovo što si rekla, da se, hoće li netko zbog toga što mu je to ponuđeno na mobitelu ili bilo gdje. Pa mislim da hoće. Da. Ali zanimljivo, mislim, isto kao što i reklame kao takve koje dobijamo na svim mogućim kanalima, pa tako i na mobitelu. Krenite od sebe. Da. Hoćemo li kupiti to novo nešto ili nećemo, što nam je ponuđeno. Treba vidjeti da li bi se taj koncept mogao primijeniti na kulturni sadržaj, da li funkcionira to na isti način. To je bilo zanimljivo, evo možda. Pa mislim da zapravo iz vlastitog iskustva, znači bez obzira što eventualno provodite samostalno nekakva znanstvena istraživanja i vi ste u nekom trenutku turisti, jel tako? Znači zapravo tragate za nekakvim kulturnim sadržajima u kojima nećete uživati samo iz te nekakve znanstvene istraživačke perspektive, već zapravo iz čiste ugode, recimo to tako. Tako da puno tih stvari koje zapravo ne biste uopće mogli vidjeti jer dakle, su u nekakvom arhivu ili knjižnici u gradu u kojem ste trenutno samo kao turist, ponudi vam aplikacija i sigurno ćete otići. Da, moguće, slažem se. Da to ćemo morati u budućnosti. Ništa, ja u svakom slučaju ne znam evo da li ima još kakvih pitanja. Ako nema, evo ja vam se samo svima mogu zahvaliti, mogu reći evo da nas kontaktirate, svakoga kog nešto dodatno zanima. Ja se nadam, evo i vidit ćemo kakav će biti feedback, dobro sad je ipak 12. mjesec pred blagdansko vrijeme, možda tamo u veljači ili šta ja znam, ako se nekakve puno aktivnosti bude odvijalo i ako bude praktičnih primjera, evo mi vas zovemo
onda na jedno post dodatno, evo, druženje, pa da vidimo, ja se nadam da će biti to jedno 5-6, da svako prikaže svoje šta je napravio i da podijelimo iskustva. Evo, ja se nadam da će to biti jedan od rezultata, pa evo, pa ćemo vidjeti, evo što da kažem drugo. Evo, u svakom slučaju hvala vam još jednom svima, evo, i slobodno se javite. Željka ću zamoliti, evo, i prezentaciju da nam da stavimo i predavanje, evo, kolege iz Slavonskog Broda su snimili, kao što sam rekla, evo sad Ivanu opet gledam, pa mi je odmah palo na pamet, evo, ona uređuje sadržaj na našoj stranici i evo, planiramo sad i urediti sve te snimke i sa ovih i prije radionica i to staviti, pa i neke druge sadržaje, pa evo, svako kog zanima može uzeti i vidjeti. Evo, hvala onda svima, hvala svima. I do idućeg viđenja. Pozdrav. Pozdrav.